8 sati 26 minuta, nakon što smo pričali o prijevozu, a to nam je uvijek tema srijedom kroz jutro u proteklih nekoliko tjedana, tako će biti i do ljeta. Sada ćemo malo o edukacijama, bilo informatičkim radionicama ili onome što nas malo više ovoga jutra zanima, a to je Udruga za edukaciju građana UZEK koja organizira radionicu odvajanja komunalnog otpada zajedno u suradnji sa Čistoćom. U našem studiju predsjednik UZEK-a Mate Erceg. Mate, zdravi, veseli bili, dobro jutro. Dobro jutro svim slušateljima. Evo za početak, koliko ste do sada odradili ovih radionica? Pa evo, odradili smo 22 radionice, točno prilagođavamo se gradskim kotarevima, tako da koliko ima kotareva, toliko ćemo odraditi radionica. Da, što se tiče otpada, jel postoje razlike između kotareva, različita pitanja koja dolaze, ljudi pitaju? Tako je, naravno, evo, obilazeći gradske kotareve u razgovoru s našim građanima vidimo dosta velike razlike. Evo, mogu navesti primjer Varoša koji ima specifičnu lokaciju i oni nemaju uopće kontejnjere, imaju samo kante, imaju problem gdje će odvajati plastiku i papir, na koji način. Na primjer Kotar Visoka koji uopće nema lokacije za zelene otoke, do kotareva već naši koji su 20 lokacija zelenih otoka napravili, tako da građani već mogu potpuno odvajati. Da, koji je to najbolji kotar, da znam? Pa ovisi, ovi veći kotarevi, evo sada ne nabrajam po redu, jer znači i Bol i Lovret i ostalo, znači šta su veći kotarevi više ima javne površine i onda može biti više zelenih otoka. Da, ali ono što znamo i što svi moramo naučiti, više svoje smeće ne možemo stavljati privatno na javnu površinu. To je, ja vjerujem, najveći otpor. Tako je, to je najveći problem, ali evo, uvijek napominjem, ovo je prvi ciklus radionica, malo se pokrećemo, moramo krenuti naglo kao u svemu 5 do podne i idemo odvajati, idemo postati najbolji u tome. Što pitaju ljudi u područnim, odnosno ruralnim dijelovima grada Splita? Pa evo, ruralni dijelovi su malo sami po sebi specifični. Najprije građani žive u kućama, u domaćinstvima, zanima ih dosta bio otpad. Dakle, kako će odvojiti ostatke hrane. Znači, već smo ih dosta zapisali za ove male biokompostere koje će oni dobiti besplatno od strane Čistoće. Koliki su to mali? Od 30 litara. Znači, model 1 organko gdje mogu u svom domu odvajati znači ostatke hrane i dobijeti prirodni humus, do čak pitanja da se ugrade veliki biokomposteri, pa evo tu smo u Čistoći s dogovorom da vidimo kako ćemo pomoći tim kotarevima u ruralnom dijelu grada. Da. Je li postoje neka neobična pitanja na koje ne možete dati? Naravno, naši građani kao u svim mojim dosadašnjim edukacijama uvijek iznenade s nekim pitanjima, ali evo mi se pripremimo za svaku radionicu, za svaki kotar, tako da ne znam, ako bude neko sitno pitanje, dobije građanin jako brzo odgovor, ili od Čistoće ili od nas. Da, dolazite uvijek i sa poklonima kao Tako je, na svakoj našoj besplatnoj edukaciji građani dobiju platnene vrećice, male kemijske, dobiju najvažnije vreće za odvajanje otpada, dakle plave i žute, i građani su nakon radionice spremni odvajati. Dakle, ja uvijek napominjem, nije sve idealno, znači nije nam blizu zeleni otok, doći će, ali ajmo mi pokazati svojim primjerom da mi nije teško prošetati i odnijeti i odvojiti. Da, koliko ljudi prošlo kroz ove radionice? Koliko ste ih do sada imali? Znači, na ova 22 kota otprilike oko 800 građana je prošlo. Tako da ovisi kako u kojem kotaru može, kako se u kojem prostoru može održati edukacija. Neke smo edukacije radili u školama. Evo, mogu napomenuti, u Stobreću smo bili u školi, tu smo bili jako zadovoljni sa odzivom građana i organizacijom, i cilj nam je i dalje i kroz škole i vrtiće educirati sve naše građane svih uzrasta da počnemo gospodariti otpadom, a ne ga više baciti sa strane i reći to je nečiji drugi problem. Da, toliko što se tiče otpada, još kratko, kada je sljedeća radionica? Danas možemo iskoristiti situaciju, pozvati naše građane u osnovnu školu Mejaši u 18 sati, tamo je ujedno najavljena i najveća radionica, pošto je to novi dio grada, građani su blizu Karepovca, dosta su pitanja su već pripremljena, neka za mene malo izazovnija, pa ćemo, evo, bit će dosta uzbudljivo, pa evo večera slobodno dođite u 18 sati. Osnovna škola? Osnovna škola Mejaši. Dakle,